Treće mjesto na ovogodišnjem petrodanskom turniru zauzela ekipa Frizerski salon Mićo. Nagradu u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka i pehar dodijelio gospodin Stanko Banožić, trener mjesne zajednice Kočerin i član organizacijskog odbora. Hvala gospodinu Stanku Banožiću. Drugo mjesto 42. petrodanskog turnira je ekipa mjesna zajednica Ljubotići. Nagradu u iznosu od 2000 konvertibilnih maraka i pehar dodijelio je predsjednik gradskog vijeća grada Širokog Brijega gospodin Viko Topić. Čestitke mjesnoj zajednici Ljubotići. A prvo mjesto 42. petrovdanskog turnira je ekipa Hašk Gornji Mamići. Branitelji naslova. Nagradu u iznosu od 5000 konvertibilnih maraka i pehar dodijelio je gradonačelnik grada Širokog Brijega, dugogodišnji sponzor petrovdanskog turnira gospodin Miro Kraljević. Još jednom čestitke ekipi Hašk Gornji Mamići. Slijedi izvlačenje tombova.